Dobar dan svima još jednom. Pa, svako okupljanje je važno, svaka utakmica je važna. Mislim da je to nešto na čemu smo insistirali i što smo željeli potaknuti kod njih od prvog dana, da moraju biti svjesni da je naravno svaka utakmica, bez obzira da se radi o prijateljskom, prijateljstvo je prilika za njih, prilika da postanu bolji i bolji igrači, prilika da dodatno osnaže sebe i etablire na nekoj nogometnoj mladi. Ove dvije jesu prijateljske karaktere, ali su skup pripremno za Europsko prvenstvo koje je vrhunac celog ciklusa i nešto znači, za što smo se borili dvije godine i to maksimalno ozbiljno shvaćamo. Protivnici su najbolji koji smo mogli biti dobiti u ovom trenutku, budući da mnoge reprezentacije nisu više dostupne zbog promjena godišta i ovi koji su na Euro su biti jedini s kojima smo mogli igrati i onda smo se odlučili da uzmemo i najbolje moguće, ne? Da probamo osjetiti koja je to kvaliteta koja će nas vjerojatno, ili slična kvaliteta koja će nas očekivati, koja je to razina, recimo neke Španjolske i ovih najvećih najboljih u Evropi, da je svako spada u taj rang. I Izrael koji je iz nekog četvrtog pota, ali je reprezentacija koja je dosta energična, dosta kvalitetna, žilava i čvrsta, pa da vidimo prilike protiv dvije takve reprezentacije gdje smo i kako smo.